Glava 47. Siđi i sjedi u prah, djevojko kćeri Babilonska. Sjedi na zemlju. Nema prijestola kćeri Haldejska, jer se nećeš više zvati nježna i ljupka. Uzmi žrvnje i melji brašno. Otkri kosu svoju, izuj se, zagali goljeni, idi preko rijeka. Otkriće se golotinja tvoja i vidjet će se sramota tvoja. Osvetit ću se i niko mi neće smetati. Ime je izbavitelju našem, Gospod nad vojskama, svetac Izraelov. Sjedi mučeći i uđi u tamu kćeri Haldejska, jer se nećeš više zvati gospođa carstvima. Razgnjevih se na narod svoj, oskvrnih našljedstvo svoje i predadoh ga tebi u ruke, a ti im ne pokaza milosti. Na starce si metala preteški jaram svoj i govorila si, dovijeka ću biti gospođa, ali nikad nijesi to uzimala na um, niti si pomišljala šta će biti u pošlijedak. Sada dakle čuj ovo, koja živiš u slastima i bez brige sjediš i govoriš u srcu svom, ja sam i nema druge osim mene, neću biti udovica niti ću osirotjeti. To će ti oboje doći u jedan put, u isti dan, da osirotiš i obudoviš. Doći će ti potpuno radi mnoštva čini tvojih i radi velike sile čaranja tvoga. Jer si se pouzdala u zloču svoju govoreći, nikome ne vidi. Mudrost tvoja i znanje tvoje prevariše te, te si govorila u srcu svom, ja sam i osim mene nema druge. Zato će doći na te zlo, nećeš znati odakle izlazi, i popast će te nevolja da je nećeš moći odbiti, i doći će na te u jedan dan pogibao za koju nećeš znati. Stani sada s vraćanjem svojim i s mnoštvom čini svojih, oko kojih si se trudila od mladosti svoje, ne bi li se pomogla, ne bi li se okrijepila. Umorila si se od mnoštva namjera svojih. Neka stanu sada zvjezdari koji gledaju zvijezde, koji proriču svakoga mjeseca i neka te sačuvaju od onoga što će doći na te. Gle, oni su kao pljeva. Oganj će ih spaliti, ni sami sebe neće izbaviti iz plamena. Neće ostati uglja da se ko ogrije, ni ognja da bi se posjedjelo kod njega. Taki će biti oni s kojima si se trudila i s kojima si trgovala od mladosti svoje. Razbijeći će se svaki na svoju stranu, neće biti nikoga da te izbavi.